Miljana Kulić, najplaćenija, reality zvezda. Evo koliko je zaradila za 10 godina pred kamerama, zavrteće vam se u glavi koliko je tek dala na kazne. Kontroverzna učesnica Elite 8, Miljana Kulić je jedna od najplaćenijih reality zvezda kroz sve sezone, a njena zarada navodno dostiže 700.000 evra za 10 godina učešća u reality programima. Naime, njeni prihodi bi bili još i veći da nije plaćala kazne zbog svog ponašanja i kršenja ugovora. Miljana Kulić je i dete sa Ivanom Marinkovićem dobila u realitiju, podsjetimo. Kulićeva je započela svoju karijeru u reality programu Maldivi 2015. godine, da bi kasnije učestvovala u 3 sezone realitija Parovi, a u posljednjoj je ostala trudna sa Ivanom Marinkovićem, pa u Zadruzi iznela celu trudnoću. U Zadruzi je bila od 1. do posljednje aktuelne sezone, a u Zadruzi 5 njeno učešće se završilo diskvalifikacijom. Tada je veliki šef obavestio zadrugare i gledaoce da će od Miljane potraživati na sudu 100.000 evra zbog štete koju je počinila na imanju i zbog kršenja ugovora. Nišlika je za svoje učešće trebalo da dobija 3.000 evra nedeljno, odnosno 120.000 evra za 10 mjeseci koliko je sezona trajala. Prenosi Kurir Miljana je poznata po brojnim skandalima, svađama, tučama i ispadima, ali i po svojim fizičkim transformacijama koje su privukle pažnju javnosti. Iako je zaradila značajnu sumu novca, Kulićeva je nepromišljeno trošila novac, kako su mediji svojevremeno pisali, posebno na kocku i svog bivšeg dečka Lazara Čolića Zolu. Miljana mi je ispričala da joj Zola duguje 186.000 evra. Novac koji je zarađivala u realitijima davala je njemu da vrati kockarske dugove, otplaćivala mu kredite i izdržavala ga. Ispričao je jednom prilikom u realitiju bivši Miljanin dečko Nenad Macanović Bebica. Iako je sagradila kuću u rodnom Nišu i kupila automobil, veći deo novca je navodno potrošen na njene neodgovorne izbore. Miljanina majka, Marija Kulić, otkrila je da je Miljana uložila deo svojih prihoda u nekretnine za svog sina, kupujući apartmane na atraktivnim lokacijama. Zaradila je veliku sumu, kupila je Željku apartman na Zlatiboru i pola apartmana u Vrnjačkoj banji, izjavila je svojevremeno Marija, uprkos kontroverzama i financijskim izazovima. Miljana Kulić je uspjela da ostavi dubok trag u svetu realitija, intrigirajući javnost svojim životom i ponašanjem.